U srcu Europske unije u zgradi Europskog parlamenta svakodnevno se nalazi gotovo 10.000 ljudi. Novinari, posjetitelji, lobisti, zastupnici, zaposlenici, svi oni dio su života glavne zgrade u kojoj se donose sve najvažnije odluke za 510 milijuna građana Europske unije. Na čelu parlamenta nalazi se 63-godišnji bivši talijanski novinar David Maria Sassoli, a u najuži tim talijanskog socijaldemokrata izabrana je Riječanka Matea Juretić. Brojimo tek sitno, sam počela raditi za predsjednika Europskog parlamenta i moram reći da sam jako zahvalna iz razloga jer se prvi put, evo, najmlađa sam u kabinetu i evo, našla sam se u jednoj lijepoj poziciji i mislim ovo je najviše što mogu doživjeti u svojih 27 godina. 2,5 godine Mateja će tako biti uz bok jednog od najmoćnijih ljudi Europske unije. Vremena za privatni život gotovo da i neće biti. Mi se uvijek šalimo unutar parlamenta kao mi zapravo od svih ljudi ovdje nikad nemamo vremena se socijalizirati, ali hvala Bogu ne radimo vikendom. Naš dan izgleda najčešće popunjen od 9 ujutro, kako tu sunce malo kasnije izlazi, onda su nam početak dana od 9 ujutro, do kasnih sati uveče, ovisno šta imamo taj dan na rasporedu. Ali i petkom i svako mjesec moramo ići jednom sigurno u Strasburg i onda ćemo vidjeti kako će se to sve odigrati, ali lagano smo svi zaključani u našoj kući, što je na kraju dana dobro iz razloga jer je vani vrijeme kišovito konstantno. Matea je u Bruxelles stigla prije 4 godine na studij političkih znanosti. Vrlo brzo počela je surađivati sa eurozastupnicama Biljanom Borzan, da bi prije imenovanja na današnju funkciju bila u timu malteške zastupnice. Iza malih godina krije se velika odgovornost. Ja smatram da su sve prilike koje su meni bile dane u životu su i sva edukacija kroz koju sam prošla i kako sam jezike gurala još od malih nogu. Mislim da se sad ovo napokon isplatilo i jedino se mogu zahvaliti svojim roditeljima i svojim mentorima koji su me uvijek uspjeli pogurati u dobre pozicije i stvarno sam zahvalna. Mislim da mi to možemo, mislim, mladi smo, energetični i na kraju dana mi možemo donijeti neku novu perspektivu osobi za koju radimo. S aktivnim znanjem 6 stranih jezika život u Europskom parlamentu znatno je lakši, a budućnost osigurana. Uvijek se mogu doći doma natrag u Hrvatsku, bilo bi mi drago raditi u hrvatskoj politici, bilo bi mi drago raditi ovdje i u Briselu, otvoriti ta europsko pravo, ali vidjet ćemo što budućnost donese. Na kraju dana ja tek imam 27. Gdje su granice ove simpatične mlade Riječanke, teško je znati, a kako je krenula nije nemoguće da jednoga dana zasjedne u fotelju svojeg sadašnjeg šefa.